Pošto trenutno igram u Hamburg i tokom čitave godine uglavnom me je do sada očekivalo jako loše vrijeme i sa puno kiše, tako da jedva dočekam ovaj moj odmor i ti 30 dana vrlo rado koristim da se odmorim na hrvatskom Jadranu i uglavnom evo, mogu reći da do sada sam imao jako lijepih uspomena i ovom prilikom pozivam sve oni koji još nisu bili i naravno one koji su bili da uvjerili su se nadam se da su se uvjerili u ljepote hrvatskog Jadrana, a za ove koji nisu bili, evo, ovim mojim pozivom želim ih pozvati da dođu i da se uvjere u ovu ljepotu što Hrvatska ima i to nije samo ljepota mora i obale, tu su još i jako dobri restorani i jako dobra zabava.